večeras smo se ovdje našli, rekao bih, povodom otvorenja izložbe Duje Medića, ali uzrok je puno dublji. Povod je jedan i znanstveno-istraživački rad koji je nedostatan Držića i njegovog poziva, svećeničkog poziva, ali ujedno i umjetničkog odgovora na taj znanstveno-istraživački rad. Stoga iznimno mi je zadovoljstvo večeras na neki način po prvi put mislim da je u Republici Hrvatskoj na neki način umjetnički integralno obrađena tema Držića kao svećenika. Primijetit ćete da Duje Medić ne crta obrise, da njegova olovka nije skicozna. Duje s njom gradi, gradi crne i duboke pozadine, sjene, a ponegdje i nešto prozračnije teksture. Ali uvijek gradi jedan čvrsti, trodimenzionalni svijet i to bogatih i opipljivih volumena. Ja,